Pardon, blejski pyro fanovi, evo nas u novoj epizodi blejskog pyro čovjeka. Na današnjoj epizodi sam vam odlučio pokazat koliko je razlika između baruta koji se nalazi u našim petordama i baruta koji se nalazi u europskim petordama i onima kako se on učini. Dakle, ovi ovdje barut je barut iz Orion pirotehnike, dakle Big iz Big Bena. I dakle, ovdje ga imao 1-2-3 grama, a ovdje se on stavi barut koji se nalazi u petordama četvrtog razreda i to puno manje nego što je dovego ovdje. Sad ću vam pokaza koliko je ovi jači od dovego ovdje. Eto ga, sad sam on tu stavi fitil i po zakonima fizike i mi tu kada to da i tamo gre, i tamo, ako ne, ćemo mi to ponoviti. I eto ga. Sad slijedi, samo da se... To je to. Eto ga. Dakle, sami ste vidjeli koliko je razlika između ovega i ovega. Eto ga. To bi bilo sve za današnju epizodu. Vidimo se u sljedećem videu.